Je li time zapravo na neki način dobivanje socijalni mir pomoći izbora po vašem mišljenju? Ne vjeruj Plenkoviću i HDZ-u, nika ti darove nose. Naime, radi se o tome da povišice plaće koje sada Andrej Plenković baca kao mrvice na stol raznim grupama radnika predstavljaju nadoknađivanje inflacije, ali nažalost godinama prekasno. Naime, ti su ljudi već debelo osiromašeni, a osiromašeni su zbog toga kako bi Andreju Plenkoviću omogućili novac kojim će kupovati percepciju javnosti, kojim će kupovati izbore. Jer baš je zanimljivo da su te skupine radnika već dugi niz godina nezadovoljne svojim plaćama, a da se Andrej Plenković tek sad, tik pred izbore, odlučuje na korekciju koeficijenata. Ono što je isto tako činjenica je da nisu baš svi sindikati složni u tome da su zadovoljni sa ovakvim koeficijentima. Posebno je žalosno da su to, da je realnost takva, da nisu zadovoljni nastavnici i liječnici, oni ljudi o kojima ovisi budućnost ove zemlje. I još ću nešto reći, samim povišicama plaća neće se promijeniti ništa ni u zdravstvu ni u školstvu. Ništa. Neće liječnik brže operirati jer ima veću plaću. Neće zdravstveni sustav profunkcionirati, neće se otkloniti potreba da ljudi idu privatnim liječnicima da rješavaju svoje zdravstvene probleme i neće se otkloniti onaj problem da ljudi koji nemaju novaca i nemaju Plenkovića ili nekog Plenkovićevog potrčka na telefonu dođu do zdravstvene usluge koju plaćaju cijeli svoj život. Neće se promijeniti. A to je ona zdravstvena reforma koju je zaboravio Vili Beroš i Andrej Plenković, a koju predlaže SDP, ako hoćete, baš u detalje. Baš u detalje. Ono što je sada na redu je to da sindikati pokažu svoju snagu, jer o snazi sindikata ovisi hoće li se ostvariti svi oni uvjeti i zahtjevi koje oni traže. Do danas nisu ostvareni. Do danas nisu ostvareni. Ovo su mrvice koje Plenković baca na stol, to Bože glumeći kako on povećava plaća, sam Državni zavod za statistiku, Plenkovićev Državni zavod za statistiku, ako hoćete, pokazuje koliko su plaće zapravo i nominalno i realno pale. I nominalno i realno pale.